Ja sam Žarko Turuk, svećenik Požeške biskupije, rođen 12.10.1974. u Pakracu, župa Uznesenja Blažene Djevice Marije. Za svećenika sam zaređen 7. studenoga 2009. godine u Požeškoj katedrali. Moje mladomističko geslo je Gospodin proviđa. Imam mamu i tatu, brata i sestru. Normalno rekao bih obitelj koja od najranijih dana me odgajala u kršćanskom katoličkom duhu. Volio sam sportove gdje je bilo lopte i nogometa, malo kasnije košarke, pa onda stolnog tenisa. Nešto što bi mi jednostavno ostalo u uhu i u srcu, to sam volio slušati. Moglo je biti glazba različitih rodova, dok već više sad godina preferiram baš duhovnu glazbu mladih. Kao mali čitao sam dosta knjiga, međutim, kad sam odrastao, nekako je manje vremena da se mogu tome posvetiti, pa bih možda sad više preferirao film. Pa ima talijanski Alla luce del sole. Govori o svećeniku kojega je mafija probala prvo milom, a onda silom obratiti sebi, ali to nije uspjela. Inače, službeno vam kažu da je rat počeo u Pakracu. To je bilo 1. i 2. ožujka 1991. Ja sam tada bio drugi srednje. Kada sam išao u crkvu, nedjeljna misa, odjedanput kao da sam upao u Rambo film. Mir dotad i odjedanput transporteri, vojnici, i smirilo se to tada. Međutim, onda je svom žestinom pola godine kasnije krenuo rat. To je ta 91. na 92. kad sam bio treći srednje, i to je, htio ne htio, obilježilo ipak moj život. Ali evo, zahvaljujem dragom Bogu za mir i slobodu domovine koje su nam evo izborili oni koji su nas branili. Upisao sam srednju matematičku i informatičku školu u Pakracu i mislim da me dragi Bog i kroz to pripremio. Volio sam računala i smatram evo da je sad nekako potrebna ta tehnika, pa i u navještanju evanđelja. Malo sam se dvomio, istina, između tehničkih fakulteta i onoga što sam osjećao u srcu, a to je nekako da me dragi Bog zove i upućuje prema teologiji. Pa sam počeo studirati, na kraju uz rad i dovršio Fakultet prometne znanosti 5. tehnologija, bosanska tehnologija, a onda u stvari sam ono što je bio moj redovni studij, što je bilo prvo baš Katehetski institut. Dakle, još tada imao sam mogućnosti ili, kako je to jedan laik rekao, ili da se ženim ili da se redim. Pa prvo je bilo iznenađenje, jer do tada, koliko me je bilo poznato, obično su išli bogoslovi ili svećenici na studiju Rim, i bilo je iznenađenje kada me naš biskup Antoš Kočević pozvao i preporučio mi da bih išao studirati u Rim, pastoral mladih i katehezu. Kad sam kretao u Italiju, nisam znao jezik, nisam znao gdje ću točno stanovati i nisam znao gdje ću jesti. Stvarno sam se osjećao pomalo abrahamovski, da idem, a ne znam točno gdje idem i ne znam ni kako ću ni što ću. Ali vjerujem da je dragi Bog tako napravio, što mislim ni najbolji
čovjek ne bi tu uspio smisliti kombinaciju da je ispao da u jednom te istom stanu koji je bio blizu fakulteta imao sam gazdu i sustanara u tom stanu koji su govorili engleski preko koje sam također onda učio talijanski. Prvo što me je biskup pozvao da više ne samo da sam vjeroučitelj, nego mi je povjerio službu odgajatelja u kolegiju Požeške biskupije. Kad sam bio u kolegiju, bila je misa zaziva Duha Svetoga i u tome je bio opet poziv koji sam više puta čuo, onaj poziv koji je bio i Petru. Oca ćeš loviti ljude. Međutim, tada još uvijek bilo, pa ko zna, možda ne zove Bog baš mene, možda je nekog drugog. Tražio sam u stvari, neka mi kaže ime. Hoću gotovo kao poziv, ono telegram i dolje dođi Bog. I na kraju mise kada se inače pjeva pričesna pjesma, bilo je baš s nama ostati žarko želi. To je bilo nekako kao višnja na šlag na torti koje je onda bilo zaključeno. Iza toga sam rekao biskupu, biskup već tog odmah dana bio pozvan na razgovor i od tada u stvari kreće baš moj evo, svećenički put. Prvo za Đakona sam zaređen u predvečerje nedjelje Dobroga pastira 2009. godine, a onda pola godine kasnije, 7.11. 2009. zaređen sam za svećenika. Pa, proslava Mlade mise bila je jedinstvena, budući da je održana nakon 1952. prva Mlada misa u Pakracu. Po naroda je bilo dosta, bila procesija od moje obiteljske kuće do župne crkve. Jedinstven događaj u svakom slučaju za Pakrac. Prvo sam još bio odgajatelj u kolegiju Požeške biskupije, potom sljedeću godinu župni vikar u župi Svetoga Leopolda Bogdana Mandića u Požegi. Iza toga sam pozvan od biskupa u katehetski ured Požeške biskupije gdje sam bio 2 godine. Potom sam bio župni vikar u župi Svetoga Marka evanđelista Markovac Našički, potom u župi Svetoga Luke evanđelista u Novskoj i na kraju, evo sad sam već ovdje u župi Svetoga Antuna Padovanskog u Daruvaru više od 4,5 godine. Župa je osnovana 2003. godine, jedna od 2 daruvarske župe, koje otprilike broje jedna i druga po 4000 župljana. Župa Svetog Antuna ima 3 filijale. Otkako sam došao 2016. godine, napravili smo prvo prilaz crkvi, parkirališta, to je prekriveno sada šljunkom, u planu je skoro popločavanje i asfaltiranje. Napravljena je fasada crkve, potom crkva je oličena, postavljeno je podno grijanje, ima još dosta toga za napraviti. Prvo je u planu ozvučenje crkve, potom trebalo bi urediti i svetište, odnosno oltar, ambon, krstionicu i svetohranište, a onda i vanjsko uređenje crkve, a tek onda ono što bi svakako trebalo, a to je župna kuća, odnosno župni ured. Utorkom je obično kada krene pobožnost 13 antunovskih utoraka dolaze različiti propovjednici. Potom srijedom imamo redovito susrete biblijske skupine sa čitačima. Četvrtkom je poslije svete mise klanjanje Isusu presvetom oltarskom sakramentu. Petkom je priprava za sakramente krštenja i vjenčanja, a ponekada i susreti mladih. I u nedjelju redovito su svete mise u župnoj crkvi i u filijalama. Imam sreću i milost da u našoj župi postoji čak 6 vjeroučiteljica. Župa Svetog Antuna Padovanskog je zahtjevna, puno je posla, ali ima raspoloživi župljana na pomoć župniku, a na slavu Bogu. Treće, dobro je biti župnik župe Svetog Antuna Padovanskog. Dobri pastir, pobožan jedan čovjek, voli prihvaćati sve ljude,
i spašava dušice, kako on to kaže. Pa evo, sakristanka priprema suđe za misu, priprema znači čitanja, eventualno otključava crkvu, počinje krunicu moliti i sve ostalo što treba u crkvi napraviti. Ja sam ministrantica u župi, ima 11 ministranta. Okupljali smo se prije subotom i idemo nedjeljom na mise. Kao što je Bog naš dobri pastir, da mi u stvari budemo jedni drugima dobri pastiri, odnosno da nastojimo za druge pobrinuti se na ovom našem životnom putu, da sretno stignemo kao ocu koji nam je dao život i koji na sebi poziva. Nekako je baš to, evo, donijeti Boga dušama koje trebaju, a mislim da nema na ovoj zemlji duše koja ne treba Boga. Ja sam osjetio da me dragi Bog zove, nije bilo lako. I sam sam do tada razmišljao hoće li to biti brak ili će biti duhovni poziv. Ali kad sam osjetio da je to duhovni poziv, krenuo sam. I zato vjerujem da je najbolje moliti dragog Boga mudrosti za spoznati ono što je to najbolje za nas, što je Božja volja za nas i jakosti to učiniti. Mislim da je zato baš da su potrebna baš ta dva dara Duha Svetoga, mudrosti i jakosti. Evo, da se ostvari volja Božja, a to je ono najbolje za nas.